Jesi gladan, maleni? Hoćeš još malo? I tako sam ja usvojio Johna. Okay, now have you ever been with a player? Don't mean it's bad shit. Ne, molim te, nemoj. Au, prevruće je. Stvarno me boli. Au, au. You deserve to be seen with somebody as bright. Reci stop. Nikad, Johne. Udavi me sirom. Oh, ispričavam se unaprijed. Jedanje koje slijedi neće biti lijepi prizor. Ako imate malu djecu, sad je pravo vrijeme da izađu iz sobe. Hej, maleni. Ovo je Vic. On je moj otac. Jesi ikad uskočio na vlak? Ja ti ne skačem. Naša stanica! Stvarno? Gdje? Odi, trebao je značno ga čeka. Let's get it. I deserve.